baš hoćete igrati, nema frke. Sunčana oluja! Ruža! Stela, ovaj put si pretjerala! Moć harmonije! Zašto ovo moramo gledati baš svake godine? Ma to su dječje igre. Aha, a tko je prošle godine bombardirao Alfiju sa tropskom olujom? I godinu prije toga napunio tortu žoharima i zmijama? Pa ti si tako inzistira na ovogodišnjoj zabavi. Koliko sam ti puta rekla, vještice i vile ne idu zajedno. Harmonijski napad! Hej, zar ih nije bilo 3? Stela, jesam li ti nedostajala? Gle sunca! Strata sjene! Je li kompas kod tebe? Hladno, hajde!